Petrova gora. Za neke mitsko mjesto hrvatske srednjovjekovne povijesti, za neke slavno mjesto iz vremena Enobea. a za neke lijepa prirodna oaza udaljena samo 90 km od Zagreba. Moje ime je Tomislav i u ovome videu otkriću vam pet zanimljivih mjesta na ovoj gori. Petrova gora, Pitoma je i Šumovita gora, čiji najviši vrh iznosi 512 metara. Do nje je najlakše pristupiti asfaltiranom cestom koja od Vojnića preko sela Radonja vodi do nezaobilaznog mjesta za svaki izlet po ovoj gori, lovačke kuće Muljava. Lijepo uređen okoliš oko lovačke kuće zaista je ugodno iznenađenje. Ondje je moguće parkirati, noćiti, a u povratku s višesatnih planinarskih tura svakako će vam goditi njihov poznati gulaš od divljači s njokima, kao i ostali specijaliteti. Blizu lovačke kuće počinju dvije kružne planinarske rute, crvena i zelena, sa ukupno osam kontrolnih točki. Ako pak imate manje vremena na raspolaganju, moguće je kombinirati lokalitete s obje rute koje ću vam sada pokazati. U svakom slučaju, obje rute su dosta dobro označene, no vodite jedino računa da uz odgovarajuću obuću svakako odijenete duge hlače, budući da ljeti ponegdje ima bujnog niskog raslinja. Najatraktivniji lokalitet s crvene rute je Partizanska bolnica, spomen područje skriveno duboko u šumi. Prva bolnica djelovala je već u listopadu 1941. A kompleks Centralne partizanske bolnice podignut je 1942. Na Petrovoj gori tada se skrivalo oko 10.000 izbjeglih civila. Zanimljivo, bolnica nikad nije bila otkrivena i djelovala je neprekidno sve do svibnja 1945. Tu se liječilo više tisuća ranjenika. Poslije drugog svjetskog rata kompleks bolnice pretvoren je u spomen područje, a u blizini je i malo groblje. Iako je kompleks partizanske bolnice danas zapušten, ona svejedno ostavlja zanimljiv dojam, osobito kad se tek pojavi pred vama nakon pješačenja kroz šumu. Za dolazak ovamo od lovačke kuće Muljava bilo nam je potrebno oko sat i deset minuta. Dakle, nešto manje nego što piše na službenim kartama. Krenete li pak zelenom rutom, takozvanim rimskim putem, stići ćete do vjerojatno najpoznatijeg orijentira na Petrovoj gori, velebnog spomenika čiji je autor poznati kipar Vojin Bakić. Spomenik je izgrađen od armiranog betona 1981. godine, a bio je obložen pločama od nehrđajućeg čelika. Podignut je u spomen narodu Banije i Korduna koji su ustali protiv fašizma, a prije domovinskog rata unutra je bio muzej vezan uz narodno-oslobodilački pokret ovoga kraja. Danas spomenik stoji devastiran, i to zbog nesređenih imovinsko-pravnih odnosa. Naime, kompleks se nalazi na području čak triju različitih općina, pa prije bilo kakvih ulaganja i obnove najprije treba provesti izmjenu administrativnih granica. Ili pojednostavljeno, Sabor tek mora odlučiti tko je vlasnik ovog spomenika. Nedaleko od spomenika je i najviši vrh Petrove gore, Petrovac, u potpunosti okružen šumom. U njegovoj neposrednoj blizini pronaći ćete pak zanimljive arheološke ostatke. To su ruševine nekadašnjeg Pavlinskog samostana, koji potječe iz 13. stoljeća. Ako ste ikada željeli posjetiti Velebit, a bojali ste se da niste u odgovarajućoj fizičkoj spremi, na Petrovoj gori imate priliku posjetiti mali Velebit, jednu od kontrolnih točki na zelenoj ruti. Na zelenoj ruti Preostaje vam još istražiti lokalitet poznat kao Kraljev grob, koji nas dovodi do još malo povijesti. Ovo je kralj po kome Petrova Gora nosi ime, Petar Svačić. Prema narodnoj predaji, upravo ovdje, na sjevernim obroncima današnje Petrove Gore, odigrala se znamenita bitka u kojoj je prestalo postojati hrvatsko srednjovjekovno kraljevstvo. Dogodilo se to 1997. godine, dok se ova gora još uvijek zvala Gvozd. Tada su se ovdje sukobili pristaše Petra Svačića te Ugarska vojska predvođena Kolomanom Arpadovićem. Predaja kaže da je Petar Svačić poginuo u bitci, otudi naziv lokaliteta Kraljev grob. S legendama ili bez, Petrova gora svakako nudi dovoljno razloga da ju posjetite prvom prilikom.